Ovi kadrovi pokazuju nedavni nastup Jure Stublića i grupe Film u Zagrebačkoj tvornici. Film je na sceni punih 30 godina, no s druge strane, punih 17 nisu izdali album. Time ostaje misterij kako je moguće da ovi klinci, koji tada nisu bili ni rođeni, znaju sve riječi. Čak ste jednom izjavili da dakle živite na temelju onoga što ste napravili prije 30 godina. Ovako, očito sam pisao pjesme koje su izdržale test vremena. Mi čak nismo imali ni nekakvu reklamu. Evo, za grad Zagreb bilo je izvješeno samo 30 plakata. Intervju smo dogovorili u njegovoj kući u kojoj živi s mačkom. Zamolio nas je da ga ne snimamo krupno, te da će imati naočale jer je upravo prebolio gripu. Na pitanja nam je iskreno odgovarao, ne pokušavajući izbjeći ni najbolnije teme. Živimo kao, recimo, neki svijet prije snimanja zvuka, kao što su Beethoven, Mozart, su isto bili popularni i izvođeni autori i danas su, a osobno nikad nisu snimili svoja djela. Gdje je nastao taj razdor između vas i diskografske kuće? Pa evo, može se čak dogoditi da meni nikad ne bude dozvoljeno da nešto novo snimim. To je zato jer se diskografske kuće boje da bi moje pjesme mogle biti hitovi. Stublić tvrdi da ga opstruiraju određene interesne skupine u diskografiji. Malo nam je to teško shvatiti jer je pravilo kapitalizma gdje ima para, uzmi. A čini se da bi na grupi Film mogli zaraditi. Evo kako on to objašnjava. Imate interesne skupine. Vi ste zainteresirani da neki izvođač od koga vi imate financijske koristi, da on izdaje ploče, da snima, da on bude in, jer vi ili primate njegov postotak ili na druge načine ispod stola rješavate stvari. A oni su svi uvjereni da su njihove pjesme toliko bolje od mojih da misle da će najbolje konkurirati meni ako ja svoje pjesme uopće niti ne izdam. Znate. Jura ide još dalje. Smatra da je prljavi novac ušao u show biznis na velika vrata. Mislim da je novac mafije, kriminalaca ušao u show biznis. Jer njima jest atraktivno prati novac na to da ulože u nekog pjevača, pogotovo pjevačicu. Ne. Nema novih pjesama, nema turneja. Ne voli sponzorski novac, pa da umjesto ideala u koje vjeruje, publici poručuje koju telefonsku kompaniju odabrati. Grupu Film isključivo financiraju nastupi i vječna slava starih pjesama. Ako zamisliš život u ritmu muzike za ples. Da li vi živite život u ritmu muzike za ples ili ipak životarite? Odlično pitanje. Ja nemam nekih velikih prohtjeva, znate. Ja vam uživam u, recimo, zanimljivim elektronskim napravama. To su stvari koje volim, koje su mi erotične i za to imam dovoljno novaca da si kupim, da zadovoljim takve strasti prema elektronici. Inače, živim prilično jednostavno. Kada kamerom prošaramo po igračkicama, e pa nije da su jeftine, dragi naši. Sve je to po 5-6 tisuća eura. Mnogima je to godišnja plaća, iz čega izvlačimo zaključak. Ipak je sasvim solidno živjeti od stare slave. Prošlog su mjeseca nastupali u Zagrebu, dogovoren je Primošten, a uskoro će i u Skopje. Dakle, svega nekoliko koncerata na godinu i to je dovoljno. Okej, niste bogati, ali normalno živite i ne radite od jutra do sutra. Jednom je izjavio da se boji poreznika. Da li to znači da ne prijavite svaki honorar? Pa kako ne, sad ću ja ovoga zbog u zakon. Ćete. Sad ću ja svirati klavir ovoga u lepo glavi radi tebe. Ne, to ne bi preuzeli. Glede, to sam se šalio, imam odlične odnose. Evo, ja sam u Sesvetama u poreznom uredu, još uvijek, iako sad živim u Zagrebu. I prijavljam svaku kunu koju zaradim.
Nekoliko nastupa u nekoliko mjeseci, a što s ostatkom vremena? Nedostatak vremena prije ubija mene. Najradije bi se klonirao, jer sam kao neki mali crv, uvijek nešto radim. Sad moram jako puno učiti. Naime, pokušavam napraviti svoj vlastiti studio, gdje me neće moći spriječiti da snimam. Jura je čak krenuo u školu za tonskog majstora kako bi što bolje producirao buduće albume. Šali se da je sad nakon raspada Jugoslavije postao internacionalna zvijezda, točnije u 6 stranih država, a sretan je i u ljubavi. Mlada, ja čak ne smijem vam reći sad nikoliko ima godina, jer njena otac i mama ne znaju za našu vezu, čak niti sestra. Pa nije valjda maloljetna. Ne, nije maloljetna. Recimo to ovako, ona je punoljetna i po američkim standardima. Što znači da ima više od 21 godinu. Jeste li vi materijal za ženitbu, kako bi se reklo? Hoće li vaša djevojka to dočekati možda? Pa, mi mislimo o tome. Ona mora završiti fakultet, a ja moram snimiti album. Moram završiti studio i snimiti album. I to je naš neki okvirni dogovor. Jurina mlađahna djevojka doista ne voli eksponiranje. Ona teško doživljava to što ja govorim o njoj u medijima, tako da jednostavno, ako mi želite dobro, ako želite da ostanem u toj sretnoj vezi, bolje da ne pričamo o njoj jer će me ona nogirati. Tvrdi da nikada nije bio ni o čemu ovisan, te da nije iskusio sudbinu brojnih kolega koje je pojela droga. Njegova je poruka jasna, klonite je se, jer na svakog, pa i ona takozvana laka, djeluje drukčije, ali ipak. Da to moram u jednoj rečenici reći, recimo kad policajac hapsi nekog klinca koji puši žižu, ja sam na strani klinca koji puši žižu i policajcu kažem... radi nešto pametnije, uhvati nekog kriminalca, ne? A ne da maltretira djecu. U prvom času, vidjevši ga tako samog u velikoj kući s mačkom, kako ne snima albume i povremeno nastupa, upitali smo se gdje je nestala velika zvijezda Jura Stublić. No vrlo brzo smo shvatili da nije ni sam ni nesretan, te da i dalje najbolje fura svoj film.